kako bismo ukazali na neke stvari koje već mjesecima govorimo. S jedne strane pozivamo Stjepana Kožića, aktualnog župana i kandidata za župana, da izađe pred javnost, da se sučeli sa svojim kandidatima, ne da se svađamo pred samo, nego da odgovori na određena pitanja koje javnost još uvijek nije dobila odgovor. Jedno od pitanja koje evo ovih dana smo ustanovili, na koje nismo mogli vjerovati da se to može dogoditi, je da je zapravo izborna promidžba, prvi dio izborne promidžbe za Stjepana Kožića financirana iz proračuna Zagrebačke županije. To znači da prvi dio kampanje, vanjsko oglašavanje, jumbo plakati, ali ona skupa, produkcijski skupa brošura koja je podijeljena na 100.000 adresa u Zagrebačkoj županiji je financirana javnim novcem. Afera tzv. 13 butelja, gdje se trošak reprezentacije koristio za čašćenje liječnika u privatne svrhe. S druge strane imamo direktora tvrtke koja je trebala biti pripojena prije 3 godine drugoj kompaniji, no isplaćuje se još uvijek, dakle, plaća direktoru i tajnici, bez obzira što ta tvrtka više nema svoju svrhu. A da ne govorimo o tome da se zapošljavaju najuža rodbina, sinovi i kćeri, što je nažalost nekako postalo normalno u toj našoj zagrebačkoj županiji.